Dobrodošli u program Knjiga svima i svuda, u premium program proizvode Prozu, u emisiju Hitno preporuka knjiga. Naš gost jest Želimir Periš, autor romana Mladenka Kostonoga, o kojem će više reći i književni kritičar, također i pisac i urednik Emir Imamović Pirke. Mladenka Kostonoga je, kao što vidimo, pozamašan roman, nedavno objavljen. Zanima nas kao prvo tko je mladenka Kostonoga, je li to nekakva bugarska bacačica kladiva ili o čemu se tu radi? Izgleda da je nazvana po nekakvom liku, valjda je to roman lika. Možete li nam reći nešto više, želim ili o tome? E, pomalo je teško definirati e koje taj lik doista je, jer se radi razne stvari. I na kraju knjiga se bavi upravo istraživanjem ko je zapravo Mladenka Kostonoga. Jedan od likova romana koji je... To je investigativni roman. U neku ruku je, u neku ruku je. Jedan od likova koji je traži, na kraju ovako kaže o njoj, Gila Kostonoga, Gila stuha i štriga, kući baba Irudica i vještica, ali i vilenica i ljekarica, Gila iscjeliteljica, travarka, Gila gatalica, vračara i bahorica. Sve su to, dakle razne uloge žene koja živi u Dalmatinskom zaleđu u 19. stoljeću. To je ona jedna uloga babe u selu koja je u stanju svakome pomoći na bilo koje načine na koje treba. Ponekad ako treba gatati iz kukuruza, ponekad ako treba lječiti pomoći pomoći pri porodu ili pri nedostatku poroda. Ako treba riječiti nekakve pravne zamrzlame, onda zna baciti urok na nekoga, ali zna i skinuti urok. Znači sve nekakve stvari koje su, hajmo reći, više u srednjem vijeku bile ono normalnija stvar, ali su se u našem zaleđu, selima, zadržale i do eto, 19. stoljeća kad se knjiga događa. Rekli ste gatati iz kukuruza. Da li je bilo uopće kukuruza u 19. stoljeću u krajevima u kojima se događa je roman? Mislili ste možda gatati iz graha? Nemam pojma. Ovaj, jer roman se događa tijekom cijelog 19. stoljeća. Da li je to na koncu roman lika? kao što mu kaže ime ili je nešto drugo po srijedi? Lik, roman Lika je i nije. Definitivno knjiga na neki način istražuje, prezentira životopis te vraćare Gile, ali prezentira životopis ne na jedan linearan i očekivan način, nego kroz oči ljudi koji su se susretali, koje je ona susretala ili utjecala na njih kroz često oslikajući prostor oko, oko te žene, a ne konkretno njenu biografiju pa je ono, na neki način to je nekakva kolistička igra da bi razumjeli koja je ta žena bila i zašto je živjela tako kako je živjela ili postupala kako, tako kako je postupala, jako je važno i kakav je to prostor u kojem živi, kako razmišljaju ljudi koji utječu na njen život. Tako da to je roman o, o ženi u kojoj je ona zapravo sporedan lik. Je li? Roman o ženi napisan vrlo često iz očiju drugih, a možda najviše iz očiju pripovjedača koji je opet na nekakav ovaj, neočekivan i zaigran način iznosi na vrlo različite načine činjenice, priče o kojih je roman sastavljen. Spomenuli smo mogućnost anakronizma, dakle radi se dijelom i o povijesnom romanu, radi se o rekonstrukciji 19. stoljeća. Pretpostavljam da je, kada je knjiga naklasala na toliko stranica, da se nije baš pisala preko noći i da je zahtjevala opsežna istraživanja. Pa to, da li se gatalo iz kukuruze, da li se jeo kukuruz je zapravo jako, jako teška stvar. Kad pišeš roman o 19. stoljeću, nije lako, lako je znati što piše o povijesnim uđbenicima, ko je digao bunu ili pobunu, će ga isto u romanu ima. A to su laki dijelovi. Jako je teško kad im neko skuha ručak i stavi na stol što su oni zapravo jeli. Dakle, u Dalmatinskoj zagori 19. stoljeća nije se jeo krumpir, nije tada ni došao. Kukuruza nešto ima pa opet je bilo pitanje da li će ta žena gatati možda iz kave ima li kave to to su jako teške stvari tako da knjiga je potrajala već i zato što sam jako puno vremena utrošio kopajući da bi dostigao nekakvu autentičnost toga što se događa međutim svo to vrijeme sam isto tako bježao od ideje ili pokušao paziti da to ne postane nekakav očekivani povijesni roman koji se bavi opet nekakvim standardnim povijesnim događajima pa gledamo kako se ono kako je utjecao na ljudske sudbine i slično bila mi je ta sudbina zapravo važnija od te povijesti u kojoj se nalazi. A samo 19. stoljeće je bilo naprosto jako zanimljiv prostor jer je to vrijeme. Jako zanimljivo vrijeme jer je to iz moje perspektive jedan kleš, jedan sukob modernizma i, i, i srednjovjekovlja. U tom trenutku dalmatinski gradovi, jer dio se događa u Dalmaciji, dalmatinski gradovi su mjesta prosperiteta, nove tehnologije, Austrougarske ugarske, austro -ugarske li, biseri, ljudi doživljavaju jedan modernizam, industrializaciju na najbolji mogući način, a preko planine u zaleđu ljudi žive po srednjovjekovnim, malten, feudal, ne maltene, nego feudalnim pravilima. I taj, taj razmak od tih par sto godina povijesti koji se događa kad se s ove ili ove strane planine, to mi je bilo jako, jako zanimljivo taj prostor. Knjiga ide i preko otoka i preko istre pazina i završava ili se događa bolje tako i dobar dio u carskom beču. Gospodine Imamović, vi ste pročitali ovih impozantnih petstotinjak stranica, ako se ne veram. Da, često kako... je to običaj pri... kod prikazivanja knjiga da ih se prije mora pročitati. Iako izumire u posljednje vrijeme. U detalje. Ove, kako ste se nosili sa volumenom i sa samom knjigom? Koji su vaši dojmovi? Kao sa filmom Peti element. Dakle, iako naravno gotovo da nema ni jednu poveznicu, djelo želim i raperiš, i film Luke Bessona, i kad sam gledao peti element i kad sam čitao ovu knjigu, užasno sam navijao da bude sve bolje i bolje, jer, me, jer sam se divio imaginaciji autora. Njegovoj mašti razigranosti, te mašte sposobnosti da različite slojevite priče vodi, da ih prepliče, da ih vraća nelinarno, da ih dakle drži sve pod kontrolom, tu likovi ne ispadaju ne govore jezikom kojim nije prirodan i jedina zapravo poveznica sa tim spomenutim filmom je što kad sam zamišljao kako bi izgledala Gila, pa kao Mila Jovović, samo sa s tom kosom i Ožiljkom na čelu. E, obim nijednoj dobroj knjizi, a odličnoj pogotovo, a ova to jeste ne smeta. Dakle, da e, Mladenka Kostonoga ima još 200 strana, bilo bi ih jednako zabavno čitati, bio bi to jednako žitak čitanja. E, ja jedino ne znam kud bi autorova mašta dalje otišla, šta bi još morao izmisliti ili bi zbilja kao jel, e, e, autor iz drugih žanrova iskoristio mogućnost da Bog izađe iz mašine i da, nas, da nam prebaci radnju 21. stoljeće. E, jer e, nekako imao sam osjećaj e, koji pretpostavljam da je krivi kad je Želimir završio rukopis da je bio potpuno prazan. A ja sasvim slučajno imam jednu sliku e, kada ga je on stvarao. Dakle, ljeto je. Svi mi koji živimo u Dalmaciji živimo taj fini mediteranski bofl, bermude, majica, bose noge, laptop iza zadarske knjižnice i neka debela knjiga slične boje ovoj, ali starija znatno, naravno. I ja ga pitam, prosti, što ti radiš ka, ovaj... Ma prepisujem nešto o vješticama. Od tog trenutka, dakle, kad je ja on nešto prepisivao o vješticama, vješticama do, do ove knjige u njemu se evidentno dogodio zemlje takva pravila mašte ja i dugo nisam vidio u našoj literaturi, a da pritome ništa od onoga što čini književnost ne pati zbog autorove razigranosti. Sasvim suprotno, dakle. Tako da ja imam odmah za autora jedno pitanje, moram razjasniti nešto o sebi. Jesi li ti lažov ili mađioničar? Naime, ovdje piše da je upravo ono što je zapisano laž jer je zapisano, a piše i da magija radi samo onda kada je zapisano. Hvala ti. Na prvoj stranici piše da je sve zapisano u knjizi Istina tako da. A ovo na to piše na nekim sve... kasnijim da, stranicama. Da, da, ako to sve považemo i knjiga je istovremeno istinita i lažna. A i autor je istovremeno i lažov i, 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 i pouzdani pripovjedač. Moram samo obraniti tu, tu tezu o težini jer doista je li kad čitatelj dobije ovako debelu knjigu u ruke, to ona ga prepadne. Je li ljudi danas nemaju vremena ono sjediti i boriti se sa tim knjigama. I onda mi je bilo jako bitno pomoći čitatelju, biti na njegovoj strani kao autor, kao pripovjedač, pomoći čitatelju da se lakše probije kroz tekst. I zato tekst ima puno nekakvih načina da mu lakša. Često ima onaj brehtovski moment. E, a sada ovo poglavlje će ti reći to i to. Nemoj se ti sad mući truditi. To je istovremeno nekakav eksperiment kroz koji čitatelj mora sam istražiti, shvatiti što se dogodilo, ali ne želimo opterećivati čitatelja, želimo da čitatelj tome uživa. Zato, ovaj, čita u knjigu, zato mi je jako važan bio taj zabavni moment i to što veliš. Znači knjiga iako teška i velika, htio sam da bude mala i lagana. Dobro, ja, čuj, obzirom da narator je Guslar, Želimir Periš, čovjek koji svira jedini instrument na, u, na svijetu kojeg je teže napraviti nego naučiti svirati, Dakle, ima jednu žicu, onda ti varen knjiga morala biti ovako obivna i složena. Međutim, ono što je zanimljivo kod kompozicije teksta, a, je li knjiga izašla onako kako je i pisana u, u tom redoslijedu poglavlja ili si ti pisao linearno pa puzle te preslagivao kao kao što kažu u mladim montažerima, kao, ako ne znaš šta ćeš od sebe premontiraj Pulp pa Fiction linearno. Drugim riječima, kronologija pripovijedanja nije linearna nego se stvara jedan pazeli što idete dalje u knjigu ona vas nekako uvlači no kako je nastajala moja prva želja da napišem životopis te jedne vidarice je odmah došao sa željom da taj životopis ne bude linearan od rođenja pa do smrti nego da bude iz perspektive ono ljudi koji doživljavaju ona kao vidarica kao neko kojega je pogrdno zovu vješticom je li koja je ona koju zovu pomagačicom spasiteljicom ona je zapravo mit u tom prostoru u kojem djeluje ljudi su čuli o njenim čudima ili, ili moćima ili općenito to što pomaže ljudima je stvorilo, stvorilo, nekakvu mitologiju oko nje i ta mitologija, to mi je ono zanimljivo. Znači, ispričaj priče o tome, kao, kao grčki mitovi. Imamo razne priče koje prepričavaju razne, razne a sve one u sebi imaju Zeusa, jeli, nekoga koji je često pokretač svih radnja, da uopće nije lik, lik tih istih priča. E, kad sam imao njen životopis i želju da taj životopis ispišem iz puno različitih perspektiva načina, onda sam krenuo pisati na način kako ti to čitatelj. čitati, baš zato da budem u čitateljevoj koži, da se ne dopustim sebi, da, da, mu to zakompliciram i da nešto previše tražimo čitatelja. Ne, nego da zajedno sa čitateljem prolazim to na način kako će to njemu biti prezentirano. Dakle, biografija koja mi je bila vrlo jasna jer sam znao što će se s Gilom dogoditi, jer opet Gilu sam bazirao na nekim ovaj, etnološkim zapisima o, o ženama sličnim koje su takve stvari radile, živele, što ostalo zapisano. Jednom kad sam imao tu biografiju koju sam htio napisati, krenuo sam znači, izmiješao sam je u glavi i krenuo, krenuo, prezentirati na taj način. Krenuo sam prezentirati kao klasičan ono, priču u okviru. Guslar priča što je bilo. A zapravo priča što je bilo o to toj nekoj Anki koja priča što je bilo, koja je Gila priča što je bilo i igrajući se taj okvir u okvir na kraju sve dok se ti svi okviri ne razbiju, a knjiga sama nekad izađe iz tog okvira pa progovara samo o sebi. Što je opet ono... Ali ono jedino što iz knjige ne izlazi nikada su deseterci. Da, da, jer neka pravila se mora držati, ali ipak izlazi jer to je jedno, jedan od najboljih savjeta koji sam dobio pišući knjigu. Shvativši, rano sam shvatio da će imati nekakva čudna pravila i to. Iako me to mučilo, sam mislio da neću moći uvijek sam ispoštovati ta pravila i onda mi je uh, jedan književni teoretičar rekao, pa razbij ta pravila, što bih se držao? I onda sam shvatio, pa da, inače mi je kao književnik uvijek motiv razbijati pravila, izlaziti okvira pa onda mogu iz, izvlastiti. Tako da ipak ima čak i glava gdje nema. Pa konkretnije. Dakle, ovo je ipak na neki način i, možemo reći, krimić koji počinje negdje u okolici Čapljine, u Otomanskom carstvu, raste do jedne zavjere koja može zaljuljati Austro-Ugarsko carstvo, završava u Beću kroz niz neviđenih okolnosti i događanja i svi ti raznorodni elementi, jer svako poglavlje je cjelina za sebe i svako je ispisano o tome ćemo poslije na drugi način, opet daju jednu skladnu cijelinu. Pa možda da čujemo ulomak koji govori i samo pri tome, dakle, da dodamo da to, ni, to jeste krimić, ja bih rekao feministički krimić, nakon čitanja možemo pričati o tome. Roman ceste, a, a, veličanstvena priča o ljubavi i slobodi i ima još jedan detalj kojim se onda nakladno moramo vratiti, koji zapravo Gilu kao karakter definira do kraja. Puno više nego ovo što svi drugi o njoj znaju i govore. Knjiga se sastoji od 50 raznolikih poglavlja. Čitat ću dio glave 17 o Radovanu. Radovanova desna ruka probudila se u bolovima. Snažan osjećaj kidanja kretao iz neke neodređene točke oko lakta i širio se prema ramenu. Ruka je istodobno i trnula i bridjela, a bol se premještala od ramena do lakta, od lakta do šake pa bi se u kruku namotala oko podlaktice ubola rame i utisnula se u lopatice da stvar bude gora nije bilo položaja u koji se ruka mogla namjestiti da se bol smanji zgrčena ispružena podignuta u zrak ili priljubljena uz tijelo u svakoj je pozi bol bila jednako intenzivna i nezaustavljiva ni vrijeme nije utjecalo na nju postojano je krzala satima bez ikakve naznake prestanka pa je na naposljetku radovan čija je to ruka bila ustao iz postelje sjeo uz komi na tronožac i tako dočekao zor Ujutro se cijela noćna epizoda činila poput zaboravljenog sna. Svoje se ruke sjetio tek kad je trebalo uzeti sjekiru i istesati gospu na škifinoj škrinji. Zgrabio je sjekiru za dršku, a ruka kao da ga nije jasno razumjela pa je samo ovlaš stisnula prste i pustila da sjekira padne Radovanu na nožne prste. Šteta nije bila velika, debela koža opanka spasila mu je prste, ali je slika sjekire kako pada prema nozi neugodno iznenadila Radovana ponovo je hvatao sjekiru, a ona mu je ponovo bježala iz šake, koja nije bila u stanju uhvatiti dršku. Zatim se radovan obratio svojoj ruci. Koja ti je p...? I napitao ju je, a ruka mu nije odgovarala. Te noći radovanova desna ruka nije ni zaspala, bol je počela čim se ispružila na postelji. najprije kao tupa rasplenuta neugoda ubrzao kao nepodnošljivo grčenje. Ruka se neuspješno pokušavala skriti od boli, gurala po tijelo, krivila u poze, ništa nije pomagala. Na kraju se iz je uhvatila za Radovanovo lice. Ni Radovan joj nije mogao pomoći. sijao je na rub kreveta i zamislio se na sudbinom svoje ruke. Što ako se ne oporavi? Što ako nikad više ne bude mogla podići sjekiru ili bukaru? Što je Radovan bez desne ruke? Radovanova desna ruka hrani njegovo dvoje djece, ženu i njega samoga. Što da rade ostavili ih? Zna li Radovanova ljeva ruka djelati škri škrinje? Probudio se u Radovanu nespokoj, što je cijeli život oslonio na desnu ruku, a ona mu prijeti izdajom. Imao je Radovan i drugu ruku. Imao je obje noge, čak i glavu, ali ih je 40 godina ignorirao, a sad je zbog toga prvi put osjetio kajanje. Za kajanjem je slijedio očaja, nakon očaja sumnja. Kako da vjeruje svojoj ruci? Ako ga sad ne sluša, ko kaže da neće uskoro dobiti svoju volju? Što ako se digne na njega? Što ako sjekiru drugi put umjesto na nogu spusti njemu na glavu? Prepao se radovan vlastite ruke i više mu nije bilo do sna. Pa je ustao iz postelje, sjeo uz komin na tronožac i tako doće kao zoru. Evo, čuli smo prvi ulomak. E, što se još događa u knjizi Kako Kostonoga? Pa zapravo je teško reći što se ne događa u knjizi Mladevika Kostanoga. Istina, ne lete automobil, nema nikog iz ni staza, ni navratio na, na čašu vina u Zagoru. I Herkul Poirot je prepustio neke svoje uloge glavnoj junakinji. Dakle, ovaj roman je između ostalog veliki važan zato što, se, što je žanovski potpuno isprepleten, a da ni jedan žanr jednom ne smeta. Dakle, tu je veličanstvena priča o slobodi. Imamo žensku junakinju kako je malo tko napisao u posljednjih jako puno godina u hrvatskoj književnosti, a jako je još zanimljivo što je piše sa takvim divljenjem kao njen, njen osobni biograf, dakle muškarac. I za toga imamo roman Ceste, jer ona je sta, u stalnom bijegu. Nju proganjaju kao zapravo progresivnu i subverzivnu i ona kontinuirano bježi od tih ljudi kojima u jednom trenutku je dužna pomoći više zbog svoje savjesti nego zbog onoga što su, on, što su oni učinili, zbog, da li su to zaslužili. Zatim je to veliki roman o roditeljstvu. Uh, odnos Gile i Carevića, odnos majke i djeteta, je, uh, osim što je dakle sjajno ispisan, je, je emocionalno razoran. On zbilja pokazuje da je roditeljska ljubav uvijek jednosmjerna. Ona je neupitna, dakle, roditelj neupitno voli svoje dijete Djete već počinje da kalkulira. I nismo mi ništa drugačiji od, od tog junaka. Pored toga, ovaj roman, dakle, ima uh, elemente revolucionarnog teksta, ima jednu takvu junakinju, ali ima i radnju koja vodi u, u tom pravcu. I sve to u nizu poglavlja koji funkcioniraju kao zasebne cijeline, koji se mogu čitati kao pripovjetke. I e, dok sam ga čitao, ja sam napravio mali eksperiment, pa bi preskočio četiri, pet poglavlja, pa onda pročitao jedno, pazeći pri tome da ne pročitam, učeći se da ne pročitam te podnaslove koji, koji su vodič kroz tekst, da vidim koliko mi se gubi od teksta, koliko ga ja mogu pratiti ili prestati pratiti. I savršeno je zapravo funkcionirao. Naravno, onda sam se zbog užitka čitanja i dinamike i te napetosti tog suspensa koji postoji sve vrijeme vraćao da čitam redom. I a, a, želim jer je savršeno da pra, zapravo u, u te, tu višeslojenu priču dozira upravo taj moment trilera. Jer triler drži pažnju. Triler je ono zbog čega okrećemo stranu da vidimo što će sljedeće biti. A onda vidimo što će biti s majkom i s djetetom i sa e, zadrtim seljenima i, i sa patrijarhatom i sa e, jednom e, ocvalom već imperijom u fazi raspada, sa, sa na, okoštalim načinom života u Dalmatinskoj Zagori i sa puno bure autor evidentno jako voli taj vjetar koji čisti i dušu i zrak. Kaže se, kod nas nema do naše bure. Imamo dakle i Zagoru, i Dalmatinske gradove, i Dalmatinske otoke, i Istru, i Beč, i što I šta. Hercegovi, što I Hercegovinu, što, Hercegovinu, i Osmansku tretno, imperiju. I... Dakle, događaj, kakvi su događaj po kroz koja situacija je ispripovjedana priča? Kakvi su događaji po srijedi? Pa svi su događaji posredi. Dakle, to jeste biografija jedne intrigantne i zanimljive žene koja pri tome sudjeluje u velikoj uroti, koja bježi da bi sačuvala svoje djete, što je također drugi sloj te urote, koja pruža pomoć ljudima i kada, kada je oni nisu zaslužili, koja razotkriva, demistificira sve te ruralne i primitivne sredine i običaje, koja se zaljubljuje i voli i koja, što je meni jako važan detalj, daje beskrajno bitan savjet liku Anki, Anki revolucionarki. To je savjet da se ne čeka. Da, s, dakle, sloboda nije proces koji će doći, brz, ovisno o brzini interneta, sloboda je nešto što se osvaja. E, svako poglavlje je pisano drugačijim stilom. Koji su to stilovi i zašto se te baš njih smatra adekvatnim za neko od poglavlja? Pa, slikajući tu gilu u različitim vremenima i različitim periodima njenog života, bilo mi je zanimljivo ovaj uokviriti to, tu sliku u nešto što odgovara tome. Pa kad je gila mala divojčica, onda je priča napisana kao bajka kao bajka braće grim ivane Brljic, Maružanić. ona priča sa, sa životinjama to je bajka kada gila e, istražuje nešto u selu jer su naručili nje to je onda krimić jel? kad gila se bori sa demonima to je horor e, opet kada, kada nije gila kada pratimo recimo nekog pjesnika koji je zalučen zoranićem jer je to iz njegovog kraja onda je to pisano tim stilom rečenicama koje karikiraju zoranića ili opet kada pišemo o pastiricama na, na, na velebitu to je velebitska arkadija isto tako kada je na primjer gila u nekom trenutku uhvaćena sabljom pod, pod grlom onda čitavo poglavlje napisano kao jedna rečenica tako da ni čitatelj ne može odahnuti kao što ne može ni odahnuti ona kojoj je, je sablja pod uh, pod grlom. Neka poglavlja su opet napisana kao, kao drame, neka su napisana kao dokumentacija iz, iz drugih knjiga ili kao skice u nečijoj bilježnici koja o njoj nešto istražuje, a neka poglavlja su opet para povijesni biografije. Odlično imamo ovdje i slučaj Rijedak Hiperteksta gdje je napisan kao enciklopedijske natuknice, potom kao glazbene kritike ili pak kao etnološki zapisi pak ili pak zapisnici sa suđenja. No, spomenuli ste parahistoriju pa da čujemo ulomako Stepanu Grizelju. E, e, Stepan Grizelj je jedan od likova romana. Opisujući njegov život, znači slikavamo taj, taj period i to i kako ovaj, uopće utječe na gdje to gila zapravo živi. Riječ je o glavi 11. i, i pročitaću poglavlje koje se zove Prijapovski lik Harambaše. Dugo su se po sajmovima za pet para mogle kupiti karte s otiskom jedine postojeće fotografije Stipana Grizelja. Stipan stoji ponosan u izvezenoj košulji ječermi, u ruci mu puška, drugom se pridržava za dršku kubure koja mu je zataknuta za pojas. Iza leđa su mu obrizi brešuljaka i šume, magloviti i uzvišeni kako se već crtala scenografija u fotografskoj radnji. Sjedi brk, otkriva da je na slici dobrano prevalio 60 pomalo nesigurno gleda u fotografa. Da ovo nije opis narodnog junaka, mogli bismo reći pomalo i preplašeno. Ni traga onom hajduku o kojem je ispjevano toliko deseteraca. Na fotografiji se ne mogu prepoznati ni zubi koji blistaju komunje, ni pogled od kojeg se turčini pokunje. Za čovjeka koji je mogao ugrist vuka, pregrist teleta, pa priskočit magarca brezaleta, čini se slabašan i pogrbljen a usne su mu se usukale prema unutrašnjosti vilice kao da u njoj nije ostalo previše zuba. Mi znamo da je ova fotografija načinjena u trenucima njegove najveće slave, koja se dogodila punih 35 godina nakon trenutaka njegove najveće snage. Pa dopuštamo da Stipanova pojava u mladosti bila drukčija da je i likom bio takav harambaša kakav je opjevan u stihovima Nema lipšeg diva okolina i ona mu stvar do kolina. Bez obzira na sjedog, bezubog i pogrbljenog starca prikazivanog na njoj, ljudi su i dalje dugo i voljno za pet para kupovali fotografiju Brdskog Harambaše i pridavali joj posebne moći. Muškarci bi objesili na zid priželjkujući da im slika priskrbi barem dio one opjevane muške moći. A žene su je držale pod madracem, nadajući se istom. Dobro, kroz koje situacije, kroz koje događaje su je ispripovjedane sve teme koje ste spominjali kroz sve žanrove i još mnoge koje ste vi nabrajali. Pa evo, obzirom na, na, na obim romana, ja ću pokušati, pa neka me želim jer ispravlja i stiže, odnosno nadograđuje, jer se ovakva knjiga mora čitati i uz bilješke. Dakle, tu imamo uz, silenih buba u zadru, što je malo oko kome je poznato da se uopće događalo. Centar svilarstva u to doba i uzrok ono mnogih problema, jel, jer to je industrijski centar. Imamo, I zametke sindikalnog pokreta u I, tom kontekstu. Pa, da, e, imamo dakle, imamo čadomorstvo, liječenje impotencije, liječenje prepotencije, spiritualističke seanse, e, prikaz represivnog austrugarskog aparata u, u pazinu gdje se događa jedno stravično mučenje, ali imamo i jednu e, erotsku epizodu koja nije vulgarna, ovaj, pa ne mogu upotrijebiti termin pornografska iako koketira blago si. igrajući se sa raznim žanrovima, bilo je šteta propustite da, ima, imamo dakle pobunu imamo ustanak janičarski. Janičarski ustanak imamo ustanak protiv turske vlasti nešto ranije gdje alica vještica isto ima neku političku moć da djeluje ili bar to nje traži međutim imamo i suđenje stvarne vještice koje se dogodilo gotovo sto godina prije samog romana, koje je ipak utjecalo na tu, na tu povijest i percepciju vještice u društvu je li? Ali, ne, i lažirano suđenje vještice u doba kad se ne smije suditi vještici pa se onda to nekako laži. Pa i ove kao, alternativne kao... metode liječenja, recimo pos... ugriza poskokovog, kada se žrtva zakopa u zemlju, nešto Dečke prije teme. vremena. Ja mislim... e, tako je stara, stara vještica, lica koja je slavenska vještica koja ima spiritistički studij u Beću pa može razgovarati e, sa duhovima. U stvari ima čitav cjenik usluga koje radi. Bijeg na bilo... otoke. Čedomorstvo. Čedomorstvo. Pokvarenost, pokvarenost životinskog svijeta koju treba istaći naročito. Da. Koketiranje visoke politike sa organiziranim kriminalom. Istina je da u 450 stranica knjige stane puno događaja, je li, ali Drago mi je li što oni nisu tu niti usiljeni ni ništa, nego jednostavno su tu da oslikaju priču. Zapravo nemamo samo recept za tortu. <laughs> Sve drugo je Ali nađe se i pokoj recept unutra. E, istina da, ali to nisu tako slatki zalogaj, to su više gorki gutljaj. Dakle, ako možemo pokušati finalizirati, Mladen kako stonoga je priča o gili, vještici, a mi znamo da je vještica po definiciji bezdjetna, dapače da koristi dijete u svoje prljave obrede, magijske obrede, ali ovdje je stvar sasvim drugačija. Ovdje je priča o roditeljstvu. I završimo desetericem kao onako kako je guslar Želimir Periš započeo svako poglavlje. Od Čapljine pa do carskog beča, od ljubavi niđe posla preča. Nikom život nije samo bajka, al na gilu vazdan traje hajka. Želimir Periš i Emir Imamović Pirke.